Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav iz studija 9 Hrvatske televizije. Ja sam Tihomir Dujmović, a ovo je emisija Iza zavjese koja nastavlja sa emitiranjem nakon blagdana i nakon kraćeg blagdanskog odmora. Moram reći da mi je na početku ovo sezonskog emitiranja osobita čast pozdraviti u studiju Hrvatske televizije hrvatsku predsjednicu, gospođu Kolinu Grabar-Kitarović. Poštovanje, dobar večer, gospođo predsjednice. Poštovanje, dobro večer i srdačan pozdrav svim gledateljima i naravno, kako je ovo moj prvi javni nastup nakon Nove godine, htjela bih iskoristiti prigodu zaželjeti i vama i svim gledateljima svako dobro u Novoj godini. Da, hvala lijepo. Na samom početku idemo odmah sa meritumom. Moram vas pitati, bili ste u Americi, koja je prava svrha tog puta bila? Ostalo je visiti u zraku, je li put bio službeni, je li bio privatan? S kim ste i o čemu razgovarali? To je pitanje hrvatskih poreznih obveznika koji da kako imaju pravo na puni odgovor. Naravno. Put je apsolutno bio službeni. To je bio radni posjet Sjedinjenim Američkim Državama. Moram vam kazati da još kao veleposlanica Republike Hrvatske 2008. godine svjedočila sam tom razdoblju tranzicije između tada administracije predsjednika Busha i predsjednika Obame i shvatila sam koliko je to razdoblje iznimno bitno za pozicioniranje države. Sad se nalazimo zapravo u jednoj fazi kad su stvari još neizvjesnije. Gospodin Trump prije nije djelovao u politici. Dakle, ne znaju se kakve će biti odrednice njegove vanjske politike. Svrha mojega puta bila je iskoristiti sva ona poznanstva koja sam stekla kroz godine rada kako u Americi, tako i u međunarodnoj diplomaciji, kako bih s njima porazgovarala upravo o tome što možemo očekivati, ali prije svega pozicionirala Hrvatsku kao lidera, kao nekoga ko će sudjelovati u stvaranju politike, a ne da uvijek budemo reaktivni i da čekamo da neko nešto napravi, pa da se onda mi tome prilagođavamo. Prije nego što sam otišla na put, objavili smo da odlazim na službeno putovanje. Inače, usput budi rečeno, kad sam išla na privatna putovanja, i to smo objavljivali i uvijek sam to pokrivala privatnim sredstvima. Objavili smo, međutim nismo objavili neke detalje. Zašto niste objavili detalje? To je ljude zapravo najviše interesiralo. Jednostavno zato što kad idete na takav tip razgovora, uvijek se nađe neko ko nije sklon Hrvatskoj i ko vam onda a priori želi osujetiti plan putovanja i osujetiti, odnosno minirati neke od sastanaka ili neke od ideja koje želite izložiti. Tijekom toga puta, dakle, od kako sam došla, dočekala me otpravnica poslova, Secret Service naravno, i tijekom cijeloga boravka sa mnom je bio djelatnik veleposlanstva. Kako mislite djelatnik veleposlanstva? Nije bio veleposlanik? Ne, veleposlanik je u to vrijeme donio procjenu da je bolje da bude na godišnjem odmoru od 15.12. do 8. siječnja. Čujem da je u to vrijeme zapravo bio i sa svojom ženom u Briselu. Dakle, u to ključno unatoč najavi da dolazite tamo. U to ključno vrijeme tranzicijsko neko je trebao odraditi taj posao. Nekima se možda to čini nekonvencionalnim i neobičnim, međutim uvjeravam vas da je danas doba moderne diplomacije 21. stoljeća, kada mnogi uzusi više ne vrijede, kad će ta diplomacija sve više biti personalna i personalizirana i kada će se puno više pitanja rješavati u domeni tihe diplomacije nego na nekakvim crvenim tepisima ili protokolarnim sastancima. Dobro, ali možda je sad vrijeme da odgovorite na pitanje s kim ste razgovarali, o čemu ste razgovarali, kako će se to reflektirati na Hrvatsku. Imate li neke čvrste dojmove, da tako kažem, hoće li Hrvatska biti zaboravljena od nove administracije? Vodili računa u Bosni i Hercegovini i vrlo teškoj situaciji tamo u kojoj, kao što vidimo, Srbi već vježbaju polako izlazak iz te države. Kakve ste dojmove pokupili i što ste čuli na takva pitanja? Dakle, održala sam otprilike 20-ak formalno dogovorenih sastanaka s kongresmenima, političarima, pripadnicima think tankova, analitičarima u medijima, pripadnicima nevladinih udruga, prijateljima Hrvatske, kao što sam rekla, svojim poznanicima koji su politički vrlo utjecajni. Otputovala sam u Boston i New York iz tih razloga, isto tako naći se i u New Yorku s nekim od Trumpovih bliskih suradnika. I da kažem da nije bilo letova, nego je to bilo vozilo, zapravo vožnja koja je trajala otprilike 20 sati. U tom konstantnom periodu koliko sam radila kroz tih tjedan dana, mogu vam reći da doista politika Trumpove administracije neće smatrati prostor jugoistoka Europe i Hrvatsku kao jednu od svojih velikih prioriteta. Jer mi, na sreću, ovdje nemamo rata.
nema turbulencija. Dakle, oni će se fokusirati prije svega na Siriju, na Irak, na Iran, na odnose s Rusijom, na druga križna žarišta. I zbog toga je upravo potrebno uporno stavljati naglasak na prostor jugoistoka Europe, jer ukoliko SAD i EU izgube fokus, postoji vrlo velika vjerojatnost da će se i dalje iskomplicirati odnosi među državama i da će se proces pristupanja članstvu Europske unije i NATO-a naših susjednih država još više usporiti. Posebno je tu bitna Bosna i Hercegovina, o tome smo dosta razgovarali, ali vam mogu reći da u svemu tome se možemo i moramo pozicionirati kao sugovornik, kao država koja će se tretirati kao država koja je susjedna država u najboljoj namjeri, zna, hoće i može pomoći svojim susjedima i rješavati to otvorena pitanja i dalje raditi na stabilnosti i sigurnosti prostora našeg susjedstva, što je krucijalno važno za Hrvatsku. Dakle, teme razgovora su bile odrednice Trumpove vanjske politike, kako Hrvatska u tome može i mora naći svoje mjesto. Naši stavovi o otvorenim pitanjima u susjedstvu i o odnosima sa susjednim državama i njihove integracije euroatlantske institucije. Naravno, fokus je bio i na ukidanju viza za hrvatske državljane, na sklapanju sporazuma o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja, ali i na potencijalima za ulaganja u Hrvatsku, za hrvatsko poduzetništvo, kako poslovati. Naravno, isto tako obrambena suradnja i NATO, ali i inicijativa Triju mora, povezivanje Jadrana, Baltika i Crnoga mora, koju između ostaloga SAD podržava, i tu smo vrlo konkretno sa sugovornicima, primjerice u Atlantic Councilu, razgovarali kako do sljedećeg sastanka u Vroclavu, kojem ćemo supredsjedati predsjednik Poljske Duda i ja, kako do tada pripremiti vrlo konkretne projekte infrastrukture, izgradnje energetske, prometne, digitalne i druge infrastrukture, kako bi se poboljšala konkurentnost i opće život na prostorima te srednje Europe kojoj pripadamo. Da, na to pitanje ćemo se vratiti malo kasnije. Zadržao bi se još na medijima koji su vas uistinu dosta žestoko napali i kritizirali misteriozni put u Ameriku, kako su brojni pisali. Mediji su znali prešućivati putovanja Stipe Mesića, koja nisu bila uvijek do kraja transparentna. Ivo Josipović je imao sličnih putovanja, jedan dogovor sa Britanijom u kojem isto javnost ništa nije znala. Mediji su u svim tim slučajevima zapravo pokazivali jednu priličnu nezainteresiranost. Kad se radi o vašem putu u Ameriku, imam dojam da su svi skočili na noge. Kakav je vaš dojam u tom kontekstu? Prije svega moram kazati, kad je riječ o bivšim predsjednicima, rekla sam na početku i ostajem pri tome, ja ih neću kritizirati, niti neću govoriti o njihovom radu. Gospodin Josipović i ja smo bili u predizbornoj kampanji, nakon toga smo podvukli crtu, ja radim svoj posao dalje, bez obzira što su obojica njih komentirali i kritizirali mene u javnosti ovih dana i ranije. Na to se neću osvrtati jer imam svoju agendu, imam program, imam obećanja koja sam dala prema našim građanima i koje namjeravam izvršiti. Doista sam čula ovih dana, ne samo u medijima, nego i od novinara i od onih dobronamjernih koji su me zvali, da su se pričale svakojake priče. Mislim, slušajući ovo da sam trebala doći s državnim zrakoplovom, ogromnim izaslanstvom, na crvenom tepihu, prije svega trošiti državne novce za nešto što sam mogla odraditi sama s jednom suradnicom, ili pak u doba kad je gospodin Barack Obama još uvijek službeni predsjednik SAD-a, dakle, a ne dolazim njegu u posjet, to je potpuno deplasirano, i ti samozvani stručnjaci za diplomaciju trebaju se doista probuditi i shvatiti da je ne samo 21. stoljeće, već da dolaskom Trumpa se otvara jedan sasvim drukčiji način diplomatskog djelovanja kojem se mi moramo brzo prilagoditi. Do takvih priča da sam otišla na nekakve estetske kirurške zahvate, a zapravo kirurški zahvati treba jedan na našoj diplomaciji, od kojeg jedan dio doista ne radi svoj posao. Kao što sam nebrojeno puta isticala, imamo sjajnih diplomata koji se jako trude, ali ima i onih i kojima nije mjesto u diplomaciji. Nadam se da ćemo sljedećeg tjedna zajedno s premijerom i ostalima početi donositi promjene i reformirati tu našu diplomatsku službu. Ali da se kratko vratim na medije. Na državne medije. Sve ovo što se događalo, ja sam počela doživljavati iskreno kao mobbing.
Dakle, sve nekakva afera za aferom koje nemaju smisla. Međutim, imam dojam zapravo da mediji žele meni nametnuti agendu ili da me žele zaustaviti u svojem radu. Imam dojam da dijelu medija i dijelu analitičara smeta ta nacionalna suverenistička politika koju vodim. Nacionalna suverenistička politika znači nacija kao Hrvatska, kao država, dakle kao članica Europske unije i NATO-a, ali država koja samostalno donosi svoje odluke o pitanjima koja su od nacionalne sigurnosti, koja su bitna za suverenitet Hrvatske, koja ima svoje oružane snage, koja jača svoje oružane snage, koji su prvi jamac naše sigurnosti, jer oslonimo se prije svega na sebe same, kao što smo vidjeli u prošlosti, a ovi napadi mogu me samo ojačati. Moja je životna deviza što te ne ubije, to te ojača i ja ću apsolutno nastaviti raditi sve što je u mojoj moći kako bih nastavila upravo takvu politiku koja jača Hrvatsku, koja jača položaj Hrvatske u međunarodnim odnosima, koja je usmjerena na rješavanje ključnih egzistencijalnih pitanja kao što je demografija, kao što je ostanak mladih, kao što je hrvatski ponos na sve ono što smo učinili, na sve one naše ljude koji su se proslavili u inozemstvu kao sportaši, kao umjetnici, kao inovatori, kao znanstvenici, da njih privučemo nazad da pridonose životu u Hrvatskoj. 2 su godine od vaše pobjede na izborima, točno baš danas je taj datum, se poklopio. U te 2 godine ste surađivali sa čak 3 vlade, što je prilični raritet i rijetko se kome pruži takva prilika. Što je bio najveći izazov? Što je bilo najteže? Bili ste naravno uključeni u sve te pregovore i pomno ste pratili tu zapravo dramatičnu hrvatsku priču. Pa, znate, nije bilo jednostavno. O bivšim vladama neću govoriti zato što, kao što sam rekla, podvučemo crtu i nije dobro vraćati se u prošlost, plakati nad prolivenim mlijekom i optuživati nekoga drugoga za ono što se danas događa. Mogu reći samo da mi je žao da neki nisu prihvatili moju ispruženu ruku za suradnjom, jer držim da je suradnja sinergija, a ne kompeticija između nas, ne natjecanje ko će imati bolji rejting ili kome će se pripisati nešto što je dobro učinjeno. Dakle, držim da je ta sinergija, taj zajednički rad najbitniji u svemu tome. Mislim da se, dakle, nije bilo lako jer u zapravo 1/3 mojega mandata promijenile su se 3 vlade. Najveći izazov bile su konzultacije u kojima, moram vam reći, bilo jako puno pritisaka sa sviju strana. Silnih političkih pritisaka za koje je trebalo biti doista čvrst i odgovorno razmišljati o budućnosti i stabilnosti države, a ne o političkim opcijama ili preferencijama i zadržati stabilnost države. Stabilnost države koja je ključna i radi kreditnog rejtinga i radi toga kako će nas cijeniti druge države. I moram vam reći da je sveukupno, bez obzira što je nažalost izgubljeno to vrijeme, nismo puno učinili upravo zbog promjene vlada, zbog toga što su dugo vlade bile tehničke, ali Hrvatska je zadržala u međunarodnoj zajednici taj dojam stabilnosti. Dakle, da smo svjesni i sposobni ići iz jednih izbora u druge, iz jedne vlade u drugu, da je prijenos ovlasti miran, a u tome vjerujem, držim da sam osobno jako puno učinila. Jednoga dana ćemo možda moći i više progovoriti o nekim stvarima koje su se događala izvan zatvorenih vratiju, ali pružiti upravo tu mogućnost prijenosa ovlasti, pružiti ruku suradnje svakoj vladi, biti dobronamjeran u svemu tome, promovirati zajedništvo. To je ono što sam činila i moram još samo dodati, vidim da ste nestrpljivi za sljedeće pitanje, ali moram dodati da evo sad sam po prvi puta doista ohrabrena ovom atmosferom, jer vidim da svi politički čimbenici osjećaju tu potrebu za zajedništvom, uključujući i oporbu i gospodina Bernardića koji je predložio da se sjednemo i da porazgovaramo o nacionalnim interesima. Možemo se mi razilaziti ideološki koliko hoćete i u dnevno političkim raspravama, ali nacionalni interesi moraju biti zajednički svima i tu se moramo ujediniti i moramo ih zastupati, jer dolazi vrijeme ne kad je samo globalna konkurencija ogromna, već kad će i izazovi sigurnosti i stabilnosti svake države biti puno veći nego što su bili do sada. Da. Imam 100 pitanja, nešto manje minuta, pa zato sam nestrpljiv. Evo, požurit ću ja. Da, na samom početku ste izašli sa zapravo novom hrvatskom vanjsko-političkom strategijom. Ona se tad zvala Jadran-Baltik. I napravili ste stanoviti odmak od one politike koja je bila potpuno koncentrirana na regiju, primarnu, gotovo isključivo samo na regiju. Moje pitanje je
Zašto odmak od regije u tom kontekstu, one obsesivnosti, kako se meni činila, i što zapravo donosi Jadran-Baltik, obzirom da opipljivih stvari do sada na tu temu nismo vidjeli? Ja nemam apsolutno ništa protiv prostora jugoistoka Europe. Što više držim da Hrvatska doista tu treba biti predvodnik i lider. Ali ono čemu sam se odupirala jest regija s velikim slovom. Dakle, nekakva zamjena za nekakav supstrat Jugoslavije ili već kako to bilo. Kao prvo držim da Hrvatska pripada nekoliko različitih regija, mediteranskoj, srednjoj, europskoj i posebno ovoj Baltik, Jadran, Crno more, inicijativa Triju mora o kojoj smo se dogovorili. Dakle, jednostavno želim asertivniju vanjsku politiku. Ne želim da se zaključamo na Balkan. Mi možemo puno više od toga. Zašto? Užasno mi smeta kad ljudi kažu da je Hrvatska mala država. Nije mala ni geografski, vjerujte mi. Ja sam u 2 godine svojega mandata, evo, pokušavam proći cijelu Hrvatsku, nisam prošla još, prošla sam jedan mali dio, niti blizu onoliko koliko bih htjela. Ući u svako selo, doći do svake lokalne zajednice. Dakle, nismo mali po tome, a pogotovo nismo mali po potencijalima i po onome što možemo pridonijeti europskoj i svjetskoj politici. A ova usporednica Jadran, Baltik, Crno more usmjerena je na jačanje prostora koji se prije nije povezivao međusobno, koji prirodno pripada zajedno, jer to je ona autentična srednja Europa kojoj Hrvatska pripada. Mi nismo ni istočna Europa, niti smo nekakva balkanska država. Mi jesmo negdje na jugoistoku, srednjeeuropska mediteranska država, dakle na jugu te vertikale, odnosno uspravnice između Jadrana i Baltika. I predsjednik Duda, predsjednik Poljske i ja došli smo otprilike istovremeno na tu ideju povezivanja prostora. Poklopilo se to s inicijativom Atlantic Councila o energetskoj sigurnosti, učinkovitosti i neovisnosti toga prostora i to smo nadopunili mnogim drugim idejama i kao što sam rekla, gospodin Duda i ja supredsjedat ćemo o tom sljedećem sastanku u Vroclavu gdje vjerujem da ćemo imati vrlo konkretne projekte koje će pridonijeti digitalizaciji prostora, boljem prometnom povezivanju, boljem energetskom povezivanju, ali ćemo isto tako uključiti i jugoistok Europe, jer Hrvatska ne može se izmaći iz svoga susjedstva. Mi moramo osigurati da ono bude stabilno, da sve te države uđu u članstvo Europske unije i NATO-a za one koje to žele, naravno, da se u to ne upliču neke treće zemlje, nego da to bude odluka integracija, odnosno Europske unije i NATO-a i države kandidatkinje koja to želi i da im na tom putu mi pomognemo koliko god možemo uz preduvjet, naravno, da ispune sve iste kriterije koje smo i mi ispunili. Imam dojam da ste bili medijski pa dijelom i politički ignorirani u toj novoj hrvatskoj vanjskoj politici. Jeste li zadovoljni načinom na koji su veleposlanici tumačili hrvatski udio u uspravnici Jadran-Baltik? Pitam to obzirom na činjenicu da su veleposlanici poslani u doba ranijeg mandata sa zapravo jasnim preferencijama vezanima uz regionalnu politiku kao primarnu politiku. A prethodna Oreškovićeva vlada i ministar Kovač su podržali tu inicijativu i oni su doista prilikom ove organizacije prvog samita inicijative u Dubrovniku učinili jako puno. I tek tada su zapravo veleposlanici počeli dobijati one konkretne informacije o inicijativi, a ja vjerujem da će sada uz gospodina Štira koji je novi ministar i s kojim imam odlične odnose, da ćemo nastaviti taj rad i bez obzira što je, opet ponavljam, sljedeći sastanak u Poljskoj, da će se hrvatska diplomacija maksimalno angažirati, jer to je inicijativa koja nije protueuropska, koja nije usmjerena ni protiv Rusije, ni protiv Europske unije, što više ona je usmjerena zapravo na koheziju Europe i europskog prostora i na jačanje ovih svih naših država za koje iskreno moramo priznati da ekonomski još uvijek puno slabije stojimo od nekih drugih članica Europske unije. U jednom intervjuu ste izjavili da neki hrvatski veleposlanici ne promiču hrvatske nacionalne interese. Niste eksplicirali na koga mislite, pa evo pitanja barem o kojim primjerima se radi i o kojim imenima se radi. Pa imena vam neću govoriti jer to ne govorim, ne volim ni sa kime komunicirati preko medija na taj način. Svoje sam mišljenje iznijela i iznijeću
ponovno i predsjedniku vlade i ministru vanjskih poslova. Primjer koji sam istaknula jednom u medijima je bilo pitanje koje je mene doista konsterniralo kad smo iz veleposlanstva u Beogradu dobili upit da je srbijansko ministarstvo vanjskih poslova zatražilo od svih veleposlanstava da na dan domovinske zahvalnosti, pobjede i domovinske zahvalnosti u Hrvatskoj spuste zastavu na pola koplja i kad su oni pitali što da rade. Gledajte, mislim, kako kao hrvatski diplomat možete uopće postaviti tako pitanje, dovesti tako nešto u pitanje. A osim toga i ovaj imidž koji je Hrvatska stekla, nažalost, djelovanjem nekih političara u Hrvatskoj, a potpomognutoj politikom susjednih država, posebno Srbije, koja bi se od toga doista trebala ustručavati o nekakvom ustaštvu u Hrvatskoj. Nažalost, to su zdušno podržavali i neki naši veleposlanici. Iz Srbije stižu često optužbe o, po meni, nepostojećem hrvatskom fašizmu. Interesantno je da te prigovore i te optužbe i te uvrede stižu od trojica srbijanske države sa zanimljivim biografijama. Predsjednik srpske države je bio desna ruka neupitnom fašisti Vojislavu Šešelju. Predsjednik srbijanske vlade se šetao po okupiranim područjima i držao opet šešeljevske četničke govore. Ministar vanjskih poslova nije doduše četnik, on je bio intimni suradnik Slobodana Miloševića. I sad od predstavnika takve Srbije, koja je legalizirala, odnosno rehabilitirala Draža Mihajlovića, pa i Milana Nedića, koji se javno hvalio likvidacijom Židova na početku Drugog svjetskog rata. Od takve Srbije mi dobivamo gotovo svakodnevno ili svaki tjedan porciju uvreda. Moje pitanje je do kad ćemo to tolerirati. Recimo, incident koji se zbio na domjenku Srpskog narodnog vijeća spada u repertoar tih uvreda, tim prije jer se zaboravlja da je tamo te riječi izgovorio izaslanik premijera Vučića. Dakle, ja odgovorno tvrdim i dalje da u Hrvatskoj ustaštva nema, niti fašizma. Postoje pojedini incidenti. Međutim, kad pogledate i sastav Hrvatskog sabora, tu nema ni jedne parlamentarne stranke koja zastupa nekakvu fašističku ili ekspanzionističku politiku. Niti u Hrvatskoj postoje takve stranke. Za razliku od toga, u srbijanskom parlamentu imamo čim se 21 zastupnika koji tvrde da je zapadna granica Srbije na liniji Virovitica-Karlovac-Karlobag. I zato je čak i njihov predsjednik na jednom skupu u Sarajevu izjavio da je to legitiman politički program. Dakle, Srbija bi prije svega treba pogledati sebe i situaciju kod sebe. O tome sam dosta razgovarala u SAD-u s mnogim sugovornicima. Jer mi u Srbiji želimo imati partnera, ali iskrenog partnera s kojim ćemo rješavati otvorena pitanja, a do onih teških otvorenih pitanja još nismo ni došli. I ona će se pojaviti kasnije tijekom pregovora. Međutim, Srbija doista treba promijeniti svoju retoriku jer to nikome ne pomaže i ako oni misle da će optuživanjem Hrvatske za ustaštvo prije ući u Europsku uniju, varaju se. Zapravo će izazvati kontrareakcije jer Europska unija je i ovako i onako zamorena proširenjem i ne trebaju im novi problemi i problematični primjeri. Srbija doista treba odlučiti gdje će ići, u kojem pravcu i to shvatiti i na taj način isto tako i raditi s Hrvatskom. Ja sam uvijek za konstruktivni pristup. Dakle, neću se vraćati u prošlost. Hrvatska je pobijedila u Domovinskom ratu. Oluja je bila legitimna operacija. Srbija, znam da to Srbija nikada neće priznati. Međutim, idemo dalje u tim našim odnosima i zbog toga sam i ja pružila ruku i s gospodinom Vučićem potpisala onu deklaraciju koja je za mene prije svega bila motivirana zaštitom hrvatskog naroda, hrvatske manjine u Srbiji, dakle u Vojvodini, u Beogradu i u drugim dijelovima Srbije i koja je bila usmjerena na to upravo da krenemo u rješavanje otvorenih pitanja. Jedno od najbolnijih je naravno nestale osobe, nestali branitelji iz Domovinskog rata, a bit će tu i težih pitanja. Ova politika da se Hrvatska obilježava kao ustaška država, da se Hrvatska obilježava kao problem država, usmjerena je upravo to na eskaliranje na entu potenciju, kako kad dođemo do teških pitanja u pregovorima, a pojavit će se paralelno s pregovorima i pitanje granice i pitanje arhiva i svega ostaloga, kako bi Srbija mogla reći evo Hrvatska opet radi probleme. Međutim, nije niko toliko naivan. A osim toga usto,
To se ne smije zanemariti da postoji, dakle, ta politika i takva intencija. Naša diplomacija upravo treba raditi strpljivo na objašnjavanju koji su to problemi, koji su to kriteriji koje Srbija treba ispuniti i da je to nešto što je ispunila i Hrvatska i svaka druga država i da se bez toga ne može u Europsku uniju. Dakle, mi Srbiju ne smatramo neprijateljem. Iako, kao što ste vidjeli, događaju se i vojne vježbe u Srbiji, nabavljeni su novi MIG-ovi 29 i tako dalje. To ćemo posebno komentirati. Kakav je vaš komentar svega onog što je izgovoreno na domjenku Srpskog narodnog vijeća? Slažem se s ministrom Stierom koji je to nazvao miloševičkom retorikom. Mislim da je vraćanje na početak 90. godina doista kontraproduktivno. Neki su mediji spekulirali da sam otišla u Ameriku da ne bih otišla na domjenak SNS-a. To je apsolutno netočno jer ja na taj domjenak ne bih otišla u svakom slučaju. Zašto? Zato što se on posljednjih godina pretvorio u politički miting koji je vrlo kontraproduktivan i koji umjesto da radi na zajedništvu i pomirbi radi na razdvajanju. Ja ću uvijek i vrlo rado bih bila otišla na svetu liturgiju u pravoslavnoj crkvi. Vrlo rado bih proslavila Božić s pravoslavnom zajednicom, ne samo srpskom, nego makedonskom, bugarskom i drugom koji dakle, žive ovdje u Hrvatskoj. Međutim, Božić je za mene obiteljski blagdan. Božić je za mene blagdan mira, zajedništva, pomirbe. I održati takav govor na jednom domjenku, ja ne mogu vjerovati da to prije nije dogovoreno i da se nije razgovaralo o tome kakve će se poruke poslati. To je čista provokacija. Ali ono na čemu isto stojim, ja mislim da tu ne smijemo sa Srbijom igrati ping-pong. Mi znamo da smo pobjednici u ratu. Mi smo ti kao Hrvatska država koja će osigurati prava, odnosno koja osigurava prava srpske zajednice i Srba u Hrvatskoj kao i svih ostalih nacionalnih manjina i ne treba nam tu niko doći i soliti pamet, pogotovo ne na takav način i u situaciji kad imaju toliko toga za pomest doma kod kuće. Je li bilo primjereno da domaćin reagira, obzirom da se radilo o jednoj evidentnoj uvredi zapravo Hrvatske države? A domaćin je trebao reagirati, međutim već se nekoliko puta dogodilo da pojedini srpski ministri dolaze u Hrvatsku i ponašaju se vrlo neprimjereno. Hrvatski ministri to nikada ne rade, jer to je prije svega stvar pristojnosti, pa i kućnog odgoja, rekla bih, a naravno i politike. Naša politika je politika ispružene ruke prijateljstva prema Srbiji, ali nećemo dopustiti niti da nas šamaraju, nećemo voditi verbalne ratove, ali ćemo čvrsto štititi svoje interese i ja ću u svakom svojem kontaktu, formalnom, neformalnom, bilo kakvom, objašnjavati što je to i tražiti od međunarodne zajednice da reagira i da u konačnici postavi samoj Srbiji pitanje pa kud vi to idete, koji su vaši ciljevi i što zapravo želite. Srbija se naoružava i Srbija se hvali naoružavanjem. Organiziraju vojne vježbe sa Rusijom vrlo blizu hrvatske granice. Da. Te vojne vježbe čak imaju i neke simulacije napada vezanih uz i na Hrvatsku. Paralelno s tim idu izjavu da se neće dopustiti nove oluje kao da se spremaju nove oluje. Izaziva li to kod vas određene bojazni? Ne, apsolutno. Kao prvo, Oluja naravno ne ovisi o nama nego o njima. Mi nikada nismo napali ni 1 centimetar srpskoga, odnosno srbijanskoga teritorija. Dakle, Oluja je bila obrambena operacija koja je oslobodila okupirana hrvatska područja. Ko drugo, ja sam uvjerena u sposobnost i snagu naših oružanih snaga da obrane Hrvatsku od bilo kakvih ugroza. Kao treće, ja mislim da zapravo to što Srbija u ovom trenutku radi jest na neki način podilaženje vlastitoj javnosti i građenje mitova. Nemojmo zaboraviti ni da u ovom trenutku ove godine oni zapravo ulaze u predsjedničke izbore. Međutim, oni se moraju opredijeliti. Znam da su rekli da ne žele u NATO, članica su Partnerstva za mir, ali žele biti članicom Europske unije. Nemam ništa protiv njihove suradnje s Rusijom, to je isto tako legitimno. Ali bi te vojne vježbe koje rade morale biti transparentne, kao što su i NATO-ve vojne vježbe. I voljela bih kad bi i Srbija, a i Rusija nas informirali o tome što zapravo žele time postići i od koga se oni to brane, od koje prijetnje. Na nabavku migova ne gledam kao na utrku na oružanje, jer u konačnici Srbija ima legitimno pravo štititi svoj teritorij i svoj zračni prostor.
Ono što je bitno je da Hrvatska nastavi izgrađivati svoje oružane snage, ulagati prije svega u svoje ljude koji su naša najveća vrijednost, koji su obranili Hrvatsku tada protiv višestruko jačeg neprijatelja, sjetimo se samo Vukovara, a sad smo u puno boljoj poziciji kad su naše oružane snage profesionalne, sposobne obraniti naš teritorij prije svega, a naravno i članica smo NATO saveza, članak 5 naravno vrijedi za sve. Hrvatska ono što mora učiniti ove godine je donijeti ključne odluke o modernizaciji tehnologije. Prije svega tu mislim na helikoptere i naravno donijeti odluku o borbenom zrakoplovstvu. Odluka će biti donešena do kraja ove godine, što ne znači da će se odmah sve platiti ove godine, niti će krenuti plaćanje ove godine. Zaduženo je ministarstvo, glavni stožer, mislim da je ministar formirao i određenu radnu skupinu koja mora dati one tehničke detalje koji su nam potrebni, a onda će biti donešena politička odluka konsenzusom sviju, a vjerujem da već taj konsenzus postoji, da želimo zadržati borbeno zrakoplovstvo i strukture koje su zato zadužene odlučit će koji je to najbolji model za Hrvatsku, dakle koju vrstu borbenog zrakoplova trebamo, koliko ih trebamo, kako, na koji način surađivati sa svojim saveznicama i saveznicima koji isto tako žele pomoći u svemu tome. Slične napade, nešto drugačije, ali ne manje oštre, doživjeli ste u Sarajevu, odnosno doživjeli ste iz Sarajeva, čim ste progovorili o mogućnostima, odnosno o opasnostima sigurnosnih ugroza koji prijete Hrvatskoj iz nekih dijelova Bosne i Hercegovine. O čemu ste konkretno, na što ste konkretno mislili i o čemu ste konkretno govorili kad ste tad govorili o ugrozama? Stabilnost i sigurnost Bosne i Hercegovine iznimno je bitna. Iznimno je bitna za Hrvatsku jer Bosna i Hercegovina ulazi u naš meki trbuh. Dakle, stabilnost granice, stabilnost te države. Osim toga, mi imamo odgovornost. Kao supotpisnica Dejtonskog mirovnog ugovora, tamo točno stoji da smo odgovorni za mir, stabilnost i sigurnost u Bosni i Hercegovini. Govorila sam prije svega o utjecaju trećih država, dakle koje nisu Bosna i Hercegovina ili Europska unija u koju Bosna i Hercegovina želi ući ili NATO ili susjedne države kao što su Hrvatska ili u konačnici Srbija koja je isto tako supotpisnica Dejtonskog ugovora. Obratila sam se zapravo protiv okoštalih struktura jer imate ljude i te strukture koje godinama već blokiraju Bosnu i Hercegovinu na putu napretka, kako unutar države, ali tako i izvana, koji gaje predrasude prema nama, prema Bosni i Hercegovini, prema Srbiji i prema svima onima koji bi trebali zapravo sudjelovati u rješavanju stabilnosti i unutarnjem uređenju Bosne i Hercegovine. To nisu nikakva miješanja unutarnja pitanja. Miješanje unutarnje pitanje znači politički, vojni ili gospodarski pritisak u mijenjanju stanja ljudi i tako dalje. Međutim, svaka država danas mora biti svjesna kao članica međunarodne zajednice. Posebno kad ste kandidatkinja ili želite postati kandidatkinjom za članstvo u Europskoj uniji, da ste pod motrenjem ostalih država i da sve države imaju pravo komentirati sigurnosne i druge prilike u toj državi. Bosnu i Hercegovini želim sve najbolje. Doista želim da ta država što prije bude integrirana u zapadne integracije. Želim da život sviju bude bolji, a posebno ću se zalagati i boriti za konstitutivnu jednakopravnost hrvatskog naroda koji se danas osjeća ugroženim, bez obzira što neki to možda smatrali neopravdanima. Mi ne možemo otkloniti činjenicu da se ljudi tako osjećaju. Dakle, treba im pružiti potporu, treba ih osnažiti da je za njih ne samo Hrvatska, nego i međunarodna zajednica i da će se odnosi u federaciju samoj Bosni i Hercegovini uređivati upravo odlukom i razgovorom predstavnika svih triju naroda i ostalih građana Bosne i Hercegovine. Doista ne možemo zanemariti potencijalne opasnosti jer postoji problem radikalizacije određenih struktura društva. Tome sam i sama svjedočila u pojedinim dijelovima. Znam da je toga svjesna islamska zajednica u Bosni i Hercegovini. Znam da se i oni silno trude da izoliraju radikale, da država pokuša riješiti to pitanje i odlaska na bojišta. Međutim, držim da nedostaju dugoročni planovi deradikalizacije i mislim da se tu upravo u suradnji, da se država ne smije izolirati, nego može i treba tražiti
tražiti pomoć u konačnici islamske zajednice u Republici Hrvatskoj koja je tako dobro organizirana i koja s takvim uspjehom uspijeva odmaknuti bilo kakve radikalne položaje. Jer Bosna i Hercegovina je tu puno ranjivija upravo zbog utjecaja mnogih trećih država, pojedinaca ili skupina koje toj državi ne žele dobro, nego koje žele iskoristiti kao poligon za realizaciju vlastitih interesa. To je jedna od tema isto o kojoj sam vrlo ekstenzivno razgovarala sada u Sjedinjenim Američkim Državama. Kako u kontekstu Bosne i Hercegovine gledate na zapravo permanentne incidente iza kojih stoji Milorad Dodik i permanentno poticanje te teze da je srpska komponenta već zapravo jednom nogom izašla iz BiH? Realno gledajući, Republika Srpska se ponaša kao zasebni identitet i gotovo kao samostalna država i mislim da ih treba polako vratiti na zemlju, jer Republika Srpska nije nastala 9. siječnja, kako oni to slave, taj datum, nego je nastala temeljem Dejtonskih ugovora. Dakle, onih 49% je tada kao entitet legalizirano Dejtonskim ugovorima 1995. godine. Dakle, cijeli taj datum je zapravo ne samo veliki falsifikat, nego opet jedan veliki mit koji se stvara. I provokacija. I provokacija. Dodik je najavio neke daljnje referendume koji bi mogli destabilizirati dalje Bosnu i Hercegovinu. Međunarodna zajednica je reagirala, ali ne dovoljno čvrsto. I tu je upravo ono gdje su moji napori u međunarodnoj zajednici da se vrati pozornost na Bosnu i Hercegovinu. Dakle, da ne bude argumenata joj, mi se sad nećemo baviti BiH zato što tu nije rat, imamo preča posla. Ne, idemo jednom napraviti nešto dobro i spriječiti potencijalne sukobe bilo kakvih razmjena, potencijalne ugroze i raditi na tome da Bosna i Hercegovina ostane suverena, samostalna država s tim teritorijalnim integritetom koji ćemo štititi, ali opet ponavljam uz suverenu, konstitutivnu jednakopravnost svih triju naroda na cijelom teritoriju BiH, uključujući i Republiku Srpsku. Na samom početku mandata uklonili ste Titovu bistu sa Pantovčaka i dobar dio javnosti je to pozdravio. Mene zanima, nije li vrijeme da na drugim razinama vlasti se krene u odmak od tog komunističkog totalitarizma? Zagrebački trg maršala Tita je vječna tema. Bizarnost je trenutka da Zagrebački trg maršala Tita se naslanja na ulicu Andrije Hebranga kojeg je zapravo Tito dao ubiti. Hoću reći, je li vrijeme i da li je ovaj vaš potez s početka mandata putokaz ili sugestija ako hoćete, je li vrijeme da pogledamo u oči povijesti i da se odmaknemo od svih totalitarizama na podjednak način? Izmještanjem biste Josipa Broza iz ureda u Kumrovec, njegovo rodno mjesto, dala sam svoj stav o tome što mislim. Ne samo o Josipu Brozu, nego uopće o cijelom tom dijelu povijesti Hrvatske. Što se tiče imena ulice i trgova, mislim da je to stvar lokalne samouprave i u to se doista ne namjeravam miješati. Ali ono što pozdravljam jest inicijativu premijera Plenkovića za osnivanjem jednog stručnog povjerenstva koje će se baviti odnosom prema svim totalitarizmima. Dakle, povjesničari, stručnjaci, da to ne bude javna rasprava u kojoj ćemo se opet iscrpljivati, nego nek ta skupina da preporuke kako se odnositi prema simbolima i fašizma, nacizma, ustaštva, ali i komunizma. A ono na što se Hrvatska mora usredotočiti je na sadašnjost i na budućnost. Prestanimo raspravljati o prošlosti, jer u konačnici moderna Hrvatska je nastala na temeljima borbe i zajedništva sinova ustaša i partizana. Sinova i kćeri i unuka ustaša i partizana i taj koncept zajedništva koji je promicao predsjednik Tuđman je nešto najvrijednije što ja vidim u njegove politici, što moramo zadržati i promicati dalje, jer novi su izazovi pred nama. Nemojmo se zavaravati da će mir i stabilnost na prostorima jugoistoka Europe vladati vječno. Zato se moramo konstantno boriti svakoga dana. Zato su naše cure i momci i u misijama diljem svijeta da se bore protiv terorističkih prijetnji. A mi u Hrvatskoj, ono što ne smijemo dopustiti je da nam neko nabaci tu ustašku guju iz Srbije ili od neko drugdje i onda da se mi šutamo
time i iscrpljujemo se u besplodnim raspravama o ustaštvu, o prošlosti, umjesto da razgovaramo o tome kako osigurati radna mjesta, kako otvoriti nova radna mjesta, kako dovesti investitore, kako reformirati školstvo, kako zadržati mlade u Republici Hrvatskoj, jer budućnost Hrvatske nije u povijesti i povijesnim razmiricama. Budućnost je u mladima koji moraju osjećati želju za ostanak u ovoj domovini i upravo je to okosnica svega što radim kao predsjednica. Zajedništvo, optimizam, vjera u sebe, u svoju domovinu. Nažalost, vrijeme nam je isteklo. Poštovana predsjednice, hvala lijepo na razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bila je to još jedna emisija Iza zavjese. Idući tjedan moj gost će biti predsjednik Sabora, gospodin Božo Petrov. Na samom kraju jedan demant vezan uz raniju emisiju. Do idućeg tjedna moje poštovanje. U emisiji Iza zavjese, emitirano 18. prosinca 2016. gospođa Željka Markić iznijela je niz netočnih ili nepotpunih tvrdnji o mojoj profesionalnoj karijeri, kako bi me prikazala nepodobnim za sudjelovanje u kreiranju programa zdravstvenog odgoja. Činjenica je da godinama surađujem s nizom renomiranih znanstvenika iz Europe i SAD-a, kao i da nitko od njih nikada nije bio pod sumnjom da je bilo koga zlostavljao, a kamoli djecu. Činjenica je također da sam više puta, ne jednom, kako to sugerira gospođa Markić, davao stručno mišljenje o vizualnom materijalu koji je bio predmet sudskog spora. U 3 slučaja vođena na različitim hrvatskim sudovima, argumentirano sam utvrdio kako je zaplijenjeni materijal doista dječja pornografija, o čemu postoji službeni zapis. Kako gospođa Markić stoji s činjenicama, tako da nepostojeći tekst predstavlja kao citat iz jednog američkog udžbenika, obmanjujući pritom javnost, tvrdnjom kako je knjiga bila namijenjena učenicima. Udžbenik se, kao što je poznato, nalazio na popisu preporučenog dodatnog štiva za nastavnika. Vrijeme je da se o zdravstvenom odgoju počne govoriti kritički, stručno i odgovorno na temelju konkretnog nastavničkog materijala modula o spolnosti. Svaki roditelj ili zainteresirani građanin može ga naći u priručniku za učitelje, nastavnike i stručne suradnike u razrednoj nastavi zdravstvenog odgoja u bilo kojoj školi u zemlji ili na elektroničkim stranicama Agencije za odgoj i obrazovanje. Kada bi gospođa Markić konačno posegnula za tim priručnikom, možda bi prestala sudjelovati u demonizaciji kojoj sam izložen već 4 godine. Molim da ovaj ispravak objavite u skladu sa Zakonom o medijima. S poštovanjem, profesor dr. znanosti Aleksandar Štulhofer.